Jučerašnji treći dan Vukovar Film Festivala gledateljima je donio nekoliko vrhunskih filmskih poslastica. Da spomenemo samo neke od projekcija. Osim Woody Allenovog Blue Jasmine, prikazanog u popratnom programu Svijet, VFF je vrtio film bosanskog oskarovca Danisa Tanovića, epizoda u životu birača željeza, koji je otvorio ovogodišnji Sarajevo Film Festival, a koji portretira život romske obitelji koja živi daleko od urbanog centra Bosne i Hercegovine. Otac Naziv skuplja metal starih auta i preprodaje ga. Majka se Nada održava kuću čistom, kuha, peče i brine o dvije kćeri. Jednog dana osjeti oštru bol u trbuhu, a u bolnici doznaju da nešto nije u redu s bebom koju nosi. Moraju je hitno operirati, no se Nada nema zdravstveno osiguranje. Radi se zapravo o više dokumentarnom igranom filmu u kojem Naziv glumi samog sebe. Osim što se radi o odličnom filmu, treba spomenuti da je isti taj naturščik ispred Tanovićeve redateljske palice napravio čudo koje je u konačnici rezultiralo Srebrnim medvjedom za najboljeg glumca. Vjeruj mi da sam letio po zraku, nisam sjeo za stolicu, nego po zraku, nisam da je zračno bilo, da nisam taj čovjek. Svakako treba spomenuti i film Arsena Oremovića U braku sa švicarcem, svjesno ili ne, odlično tempirana priča o problemima koje su brojnim obiteljima donijeli krediti u švicarskim francima. No osim samih sudbina, Oremović u svojem filmu istražuje i zašto država ne štiti svoje građane od banaka koje ih evidentno varaju. Sam je film nakon Sarajevo Film Festivala, na kojem je dobio nagradu za ljudska prava, obišao još niz domaćih festivala, a ide i dalje, jer očigledno tematika kredita u švicarcima samo je metafora jednog puno šireg i svakoj naciji bliskog problema. On se bavi švicarcima, međutim problem je očito globalno puno prepoznatljiviji na razini toga da su političari manekeni ili zastupnici službi velikog kapitala, a banke su ti koji drže sve u šaci i to je nešto što je razumljivo od Amerike do Japana očito. U Vukovar je stigla jedna od najvećih ovogodišnjih zvijezda festivala. Ne, on nije glumac, nije redatelj, zapravo on je sve navedeno, ali ne u ovogodišnjoj vukovarskoj priči. Miki Manolović u Vukovar je došao kao član žirija. Sam će reći, odlično je imati dobar festivalski program, no je li dovoljno? Dobra selekcija sama za sebe nije dovoljna, ali? Pa to svi festivali rade. I, nažalost, ta pojavnost tih lica koja kao nešto znači, privlači pozornost, jel? I pažnju. Spomenimo još jednom kako je ove godine festival izašao iz okvira samog grada Vukovara i otišao u Ilok kao dodatnu lokaciju, konkretno na Ladensko imanje Principovac. Prekrasna lokacija, doista prekrasnog Iloka, još uvijek nije zaživjela, no za vjerovati je kako će VFF sljedeće godine uloviti korijene i na samom krajnjem istoku Hrvatske. Kao i sam festival kako je startao, pa do kud je došao, to je nekakva progresija dok se ljudi upoznaju, dok se cijela Hrvatska upozna gdje se sve to zapravo zbiva, što se mogu doživjeti i raditi ako uopće dođe ovaj kraj na sam festival. Dakle, motiva je više, tu smo na dobrom putu da spojimo turizam i umjetnost, odnosno film, tako da ja vjerujem da ćemo naći načina da nastavimo i da se može malo neke stvari mijenjaju, prilagode i da će to ići u nekakvom dobrom pravcu i da definitivno ne bi trebali odustajati od širenja na ovo područje, na potez Vukovar-Ilok. A ove godine festival su prepoznali i iločki podrumi. Iločki podrumi su prepoznali potencijal Vukovara Film Festivala i htjeli smo pridonijeti njegovom širenju na ostale podunavske gradove i spojiti zapravo film kao jednu i vino kao drugu vrstu umjetnosti i zapravo omogućiti našim potrošačima da uz čašicu vina uživaju u izvrsnim filmovima. Današnji je program obilježio srpanj Kirila Stankovog, koji govori o dvije stare srednjoškolske prijateljice koje se nisu vidjele cijelo desetljeće. Prije srpnja prikazan je kratki dokumentarac Jedna pjesma o čovjeku koji noću radi kao glazbenik, a danju pokušava odgajati svoje dijete. Radi se o studiji odnosa između oca i kćerke, čija nježnost se snažno ističe kroz vizualni prikaz. I always wanted to make a film about a father raising up a child because I think it's Uvijek sam htjela napraviti film o ocu koji odgaja dijete zato što mislim da to nije uobičajeno. Onda sam malo istraživala, upoznavala ljude. A glumica je moja sjajna nećakinja i dok sam je snimala iznenadila sam se koliko je prirodna na kameri. And I was filming her and I thought, oh my god, she's so great on camera and she's so natural.
Svakako treba spomenuti još jedan film iz glavne igrane konkurencije, češko-njemačku koprodukciju Četiri sunca, o čovjeku koji je izgubio posao, čija se obitelj raspada, on ju nekako pokušava održati na okupu. Zadnji dan festivala između ostaloga donosi mađarski omnibus U međuvremenu u Budimpešti, dokumentarac Tomislava Jelinčića Pun kufer, ali i Soderbergov Behind the Candelabra ili Ti moj život sa Liberacijom, u kojem je, prema vlastitoj priči, Michael Douglas ostvario ulogu života.